Sutra je zapravo jedan od datuma što se tiče Hrvatske i što se tiče SDP-a od najveće važnosti. To je početak rasprave o Zakonu o radu. Dakle, Zakon o radu koji će definirati u sljedećih vjerovatno 5 godina smjer Hrvatske kao društva. Da li će ona rad tretirati isto kao kapital, dakle kao faktor proizvodnje, ili će ipak napraviti jedan iskorak gdje više neće biti puko izjednačavanje faktora proizvodnje. Zašto to kažem? Zato jer su neke temeljne postavke, dakle SDP-a, a to je borba, kažem namjerno borba protiv rastuće društvene nejednakosti, borba za pravednost, borba za plaće koje osiguravaju dostojanstven život svih građana Republike Hrvatske, temeljni postulati na kojem, dakle, socijaldemokracija, SDP, danas, dakle, u 21. stoljeću, mora funkcionirati i za što se mora boriti. Naše mišljenje je da Zakon o radu zapravo neće riješiti društvenu nejednakost i neće riješiti neravnopravnost koja se pojavljuje, ajde da kažem jednu grubu riječ, na tržištu rada. Zašto to mislimo? Prije svega zbog nekoliko stvari koje se ne rješavaju dobro u prijedlogu Zakona o radu. Dakle, dalje ostaje takozvano pravo na određeni rad do 3 godine, što mnogi poslodavci zapravo zloupotrebljavaju i što ljudima koji tek ulaze u radni odnos onemogućavaju neke osnovne stvari, a to vam je ili kredit ili kupovinu stana ili nešto što ljudima treba za normalan život. Druga stvar koja nije riješena, dakle nije zakonski propisano koliko će osoba dobivati bilo za prekovremeni rad, bilo za rad nedjeljom, bilo za rad praznikom, bilo za rad noću. Dakle, nije propisano da bi taj, recimo, rad trebao biti plaćen 50% više nego što je plaćen redovni rad. U pojam platformskog rada, a svjedoci smo sve većeg broja čak i stranih radnika, dakle, koji kroz različite aplikacijske servise zapravo nuđaju svoju uslugu, uvodi se pojam agregatora. To je neki posrednik. A taj posrednik zapravo ne pruža radniku sigurnost. Znači, ide se sa nekom kvazi, da tako kažem, kvazi prijedlogom, gdje ako ti radiš 3 mjeseca i ako imaš 60% prihoda, da ti se to priznaje, dakle, kao plaća. A ja ću vam postaviti pitanje, što je recimo sa osobom, ajde u ugostiteljstvu, koja radi u nekom od ovih servisa i sad dobije narudžbu za hranu, vama 20 minuta gdje treba da od restorana do stana ili kuće, dakle, dofura tu hranu, i onda 30 minuta čeka novu narudžbu. Dakle, ona može raditi cijeli dan, a ne 8 sati. Dakle, to nije regulirano. I ono što poslodavci, dakle, sve više prakticiraju, ali ne kao primjeri dobre prakse, nego kao primjeri prakse ću samo reći, to vam je nedefiniran rad kod kuće. Dakle, ono prvi 14 dana pitanje je čiji je to trošak. Da li je trošak električne energije, interneta, da li je trošak komunalija, trošak poslodavca ili je trošak radnika koji radi kod kuće. Dakle, na ta temeljna pitanja, dakle, ovaj Zakon o radu ne odgovara, dakle, prijedlog koji sutra kreće u raspravu, i ja se bojim da ako će takav prijedlog Zakona o radu biti usvojen, da će Hrvatska kao društvo zapravo pokleknuti i da će onaj vječitoj povijesnoj borbi između kapitala i rada i ovaj puta kapital ispasti kao pobjednik. Malo ste spomenuli rad nedjeljom, da li su dovoljno zaštićeni radnici koji ne žele raditi nedjeljom? Pa iz samog zakona se to ne iščitava. Dakle, ono što kažem, dakle, ne odgovara na ta temeljna pitanja koje sam sad nabrao. Jedno od tih temeljnih pitanja je i rad nedjeljom, rad noću, prekovremeni rad, pa onda recimo produživanje takozvanog radnog tjedna na 16 sati više, a zapravo cijeli trend u EU, znate koji je, da se smanjuje broj radnih sati. I ono što ja molim, nemamo samo gledati, kad razgovaramo o Zakonom o radu, javni sektor. Znači, koji ima jače sindikate, koji se možda može malo jače izboriti. Gledajmo privatni sektor, pogledajmo kako su zaštićeni radnici u privatnom sektoru. Dakle, to je onaj srž, da tako kažemo, radne politike.